Lijep pozdrav. Predstavljamo kandidate s liste broj 6, Hrvatski suverenisti. Na rednom broju 2, gospodin Ladislav Ilčić. Dobrodošli. Dobar dan. I na rednom broju 9, gospodin Tomislav Sunić. Dobrodošli. Gospodine Suniću, odmah da krenemo. Zašto Hrvatski suverenisti, tko ih sve čini i što je to zapravo suverenizam? Riječ suverenizam je jako rasprostranjena, prvenstveno u Francusku. Ona je lansirana doslovce prije 10-20 godina i ona podrazumijeva ne samo političare, nego i akademike i razne pokrete i platforme, čiji je glavni zadatak kako očuvati europski, ponavljam, europski identitet, a u našem slučaju, kad je riječ o našim hrvatskim suverenistima, onda je riječ logično o našem europskom i o hrvatskom identitetu. Zašto je ta riječ danas potrebna? Nažalost, mi nemamo u Hrvatskoj adekvatnijan prijevod, možemo reći samobitnost, međutim to ne bi možda jako lijepo i najbolje zvučalo. Evo, konkretno imamo razne stranke, čak i u Njemačkoj i u Francuskoj, koje se stalno pozivaju na riječ suvereni ili suverenisti na francuskom. Gospodine Orban isto, on često koristi tu riječ. Ponavljam, u Francuskoj se ta riječ najviše koristi, pogotovo u stranci od gospođe Marine Le Pen. Što se pak tiče nas, hrvatskih suverenista, smatram da je to jedna idealna platforma iz jednostavnog razloga što mi se ne dijelimo na neku ljevicu ili na desnicu. Konkretno mi imamo čak i ljudi koji su u nekim detaljima, uključujući i mene, vrlo na lijevo, konkretno što se tiče protoka stranog novca. Mi ne želimo da se Hrvatska rasproda kapitalistima na divlji način, protiv smo nedivljačke privatizacije, ali na našem prvom mjestu stoji očuvanje naše hrvatske kulture, konkretno i našeg jezika i naše baštine, a u krajnjem slučaju, čujte, i naše biološkog opstanka i naše demografije. Gospodine Ilčiću. Nastavno na to, samo želim reći da velik dio hrvatskog naroda ne želi poslušničku, globalističku politiku koja je u suprotnosti s ovim što je gospodin Sunić sad rekao, a koju provodi Andrej Plenković i njegova vlada, i taj dio naroda želi zajedništvo svih onih suverenističkih snaga što je gospodin Sunić objasnio, da djeluju zajedno i u društvu i u politici, tako da hrvatski suverenisti su sastavljeni od istaknutih pojedinaca, intelektualaca, udruga, građanskih inicijativa, Istina o Istanbulskoj, Hrvatski bedem i političkih stranaka, Hrast, Hrvatska konzervativna stranka Ruže Tomašić, Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, Ujedinjeni hrvatski domoljubi i mnogi drugi. A naša lista, ono što je za zajedništvo važno, znači da nema nekakvih ego tripova i nekakvog razmišljanja o tome tko će biti lider, primjerice Hrvoje Zekanović, vjerojatno najpopularniji zastupnik sad u Hrvatskom saboru, se stavio na posljednje mjesto na listi, a inače je nositeljica naše liste gospođa Ruža Tomašić, dakle najaktivnija hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu. Tu su dakle istaknuti intelektualci poput gospodina Sunića ili Jure Vujića. Zatim tu su naši prekaljeni branitelji, general Željko Sačić, Žoni Maksan, Peđa Mišić. Zatim poznati pravaš i pravnik Pero Kovačević, bivša ministrica obitelji i socijalne politike Bernardica Juretić, autorica zakona o lustraciji Kristina Gogić i doktorica i sportašica Ivana Pavić. Dakle, to su različiti ljudi, samo 5 nas smo članovi stranaka koje pokazuju da je upravo to zajedništvo koje želi hrvatski narod najvažnije. Evo, ja bih samo nadopunio se na kolegu. Ono što je možda, da se malo pohvalimo jedinstveno u našoj platformi, je što mi nismo isključivi. Dapače, mi smo spremni na razgovor sa svim opcijama, s obzirom logično da imamo uvijek na prvi i glavni cilj čuvanje hrvatskog identiteta. Međutim, u odnosu ili u usporedbi na sve ostale platforme, na sve ostale liste, evo i meni je čast, jer ja sam potpuno nezavisni kandidat, drago mi je to što tu ne dijelimo se po nekoj dogmatskoj ili po nekoj ideološkoj osnovi ili po nekoj uskoj partijskoj stezi. Gospodine Suniću, što će se dogoditi s hrvatskim suverenistima nakon novih izbora? Upravo je tu je poanta. Ja ne bih sad ulazio u neke tehničke detalje sa strankama ili sa možda listama koje možda s nama dosta toga i dijele. Međutim, poanta je to da je ova platforma i ova lista koju
ja osobno smatram vrlo kvalitetnom, iz razloga koji je kolega Ladislav naveo. Smatram da ona ima velike šanse da da pokrene doslovce cijelu jednu rijeku promjena, ne samo u oči europskih izbora, nego također nakon toga. Dapače, smatram da je ovo na dulju loptu gledajući jedna sjajna opcija za Hrvatsku i kao platforma, a konačno i kao jedan pokret. I evo, pozivam i gledatelje i sve naše simpatizere da nam se pridruže. I još ću se nadopuniti samo sa jednom rečenicom da su prema svim istraživanjima Hrvatski suverenisti lista sa najbrže rastućom popularnosti prošli mjesec. Tako da ovo što je rekao gospodin Sunić se već događa. Dakle, ta rastuća popularnost, vjerujemo, kako je rekao Pero Kovačević, da će ovi europski izbori biti bljesak, a Oluja će doći na parlamentarnim izborima. To je vrlo važno napomenuti iz jednostavnog razloga. Ako vi gledate profil ljudi koji su na našoj listi, tu imate različitih ljudi, različitih profila, konačno možemo doslovce kazati od vojnika, od generala, pa do umjetnika, pa do intelektualaca. Znači, mi pokrivamo cijeli sloj hrvatskog bića ili hrvatskih građana, bez obzira da li su to radnici za koje se mi itekako želimo angažirati, hrvatski ljudi sa sela ili, a prvenstveno hrvatska dijaspora, ja vam to opet kažem kao hrvatski povratnik, a to nam je isto jedan od prioriteta kako vratiti i kako pomoći hrvatskim ljudima u dijaspori, odnosno hrvatskom iseljeništvu, kako im birokratski pomoći, kako ekonomski, a konačno i psihološki da se uključe u ovo društvo. Znači, u svakom slučaju i glede samog programa, kao što je moj kolega Ladislav to i naveo i ostale kolege, mi imamo jedan sjajan program i vjerujem da ljudi koji budu glasali za ovu listu, a kasnije za nas, koji nas budu podupirali, da se neće razočarati. Ja i u svoje osobno ime mogu kazati, moj se glas jako daleko čuje. Gospodine Ilčiću, koje su to kršćanske vrijednosti u politici koje zagovarate, te kakav je vaš stav o Istanbulskoj konvenciji i o pobačaju? Pa mislim da tu su naši stavovi vrlo jasni i vrlo poznati. U stvari bih čak rekao da kad govorimo o kršćanskim stavovima u politici, nije tu samo pitanje kako glasujete u Saboru, jer u osnovi kršćanstva je da želi, kako kaže u Evanđelju, promicati to evanđelje. Dakle, mi bi trebali biti zainteresirani da se te kršćanske vrijednosti što više prošire i ono što je imanentno kršćaninu da čini ono što je potrebno. I to je upravo ono što su radili hrvatski suverenisti, ljudi u njima unatrag, reći ću, 20 godina, što god da se događalo u Hrvatskoj. Je li to bila, ne znam, nametanje onog nakaradnog programa zdravstvenog odgoja od Jovanovića ili je bilo borba kod referenduma o braku ili sad kod Istanbulske konvencije, to su upravo bili ljudi koji su se našli tu da čine ono što je potrebno da se bore za te kršćanske vrijednosti. Znači, istina o Istanbulskoj građanske inicijative podržala je hrvatske suvereniste i sve znamo što je ta inicijativa radila. Što se tiče zaštite života, mislim, mi tu temeljimo se na dvije ključne teze. Prva je da život počinje u trenutku začeća, što nije naš stav, nego je stav medicinske struke koji se navodi i u mišljenju Ustavnog suda iz 2017. I na samoj ustavnoj odredbi da, dakle, svako ljudsko biće ima pravo na život. I kad zbrojite 2:2 dobijete ono što je hrast po prvi puta u ovoj modernoj hrvatskoj povijesti, unatrag, dakle, skoro 30 godina, Hrast je prva stranka koja se usudila reći tu istinu, tako da kažem, u Hrvatskom saboru i predložiti zakon koji se štiti u potpunosti život, osim naravno kad je ugrožen život majke, što je u skladu sa crkvenim učenjem. Ja bih se samo nadopunio vrlo kratko na gospodina Ladislava. Mi nismo isključivi, da se razumijemo. Mi imamo čak i simpatizera koji su agnostici, koji su ateisti. Konačno mora biti svima jasno i hrvatskim građanima, kršćanstvo nije samo stvar teologije, niti je to trčanje svaki dan do oltara, što trebamo u svakom slučaju respektirati i poštivati. To je stvar jedne civilizacije. U krajnjem slučaju ovaj nesretni događaj koji se desio nedavno u Parizu sa katedralom Notre Dame, svoj respekt prema toj crkvi pokazali su čak i moji osobni kolege koji nisu baš neki veliki katolici, ali koji su svjesni te katoličke baštine koja nas sve zajedno ujedinjuje. Gospodine Suniću, vaš stav o Europskoj uniji te pitanjima demografije i migracija? Ovako, bit ću vrlo otvoren. Nama se često zna tu spočitavati, čak pomalo i prosto, a da vi sad idete u Europsku uniju, velike plaće, velike sinekure se uzimate, idete se grepsti za posao, a s druge strane ste jako protiv Europske unije. Tu moramo biti na čisto. Svakako da možda postoji neke razlike u izričaju između mene i gospodina Ladislava i ostali, ali mi prvo stojimo na tome, osnovno, ako malo to slikovito mogu reći, da
hrvatska sudbina, hrvatski suverenitet, hrvatski identitet prvenstveno leži u Zagrebu, bilo na Banskim dvorima i na Pantovčaku, i da se tamo mora krojiti naša sudbina. A tek nakon toga moramo trčati po blagoslov, da tako kažem, u Brisel. A sada mi, nažalost, imamo jednu suprotnu liniju. Prvo dobivamo ukaze raznorazne iz Brisela i Strasbura, a hrvatska politička klasa, i to ne mislim samo na ovu sadašnju, koja je u biti po mom shvaćanju čak i najgora u odnosu na prijašnje, ona to radi suprotno i praktički urušava hrvatski suverenitet. Što se tiče mene samog ili kolega, ako slučajno je završimo gore, ja ću prvo i osnovno postaviti pitanje i hrvatskog jezika, a konačno i hrvatske baštine, i hrvatske ratne oštete, odnosno i hrvatske povijesti, i hrvatske povijesti iz Drugog svjetskog rata, koje je, nažalost, hrvatska diplomacija, kažem to, bivši diplomat, nije dovoljno odradila. I smatram da mi tu imamo jednu velike šanse da napravimo znatne pomake. Ja ću se još nadovezati. Dakle, sam program naš, na engleskom Strong Values, Strong Nations, Strong Europe, ili u prijevodu snažne vrijednosti, snažni narod i snažna Europa, mislim da najkraće govori ono što mi mislimo. Dakle, mislimo da se Europa mora temeljiti na nekakvom identitetu. Mi moramo definirati taj identitet, moramo vratiti Europu na one opće ljudske vrijednosti od koje se odmaknulo. Činjenica da ovaj globalizam koji se promovira zadnje vrijeme nije donosio dobra Europi, pogotovo nekim zemljama. A s druge strane, smatram ono što je rekao gospodin Sunić, da trebamo vratiti određene ingerencije nacionalnim parlamentima. Jer to je bit demokracije. Znači, hrvatski ljudi ne vjeruju da oni mogu utjecati na odluke u Briselu. Dakle, mi smo premala zemlja, premala nacija da bi ljudi to vjerovali. A kad ljudi ne vjeruju da mogu utjecati na odluke, onda demokracija prestaje. I onda nastaje jedna, reći ću, oligarhija nekakvih globalističkih moćnika koji u stvari manipuliraju narodima. Dakle, mi moramo, ako želimo uspješnu Europu, odnosno Europsku uniju, mi moramo imati demokratsku Europsku uniju, a demokracija je samo gdje narod vjeruje da može utjecati na odluke, a to je na razini nacija. I zato mi moramo vratiti te ingerencije nacionalnim parlamentima. I još jedna stvar koja je vrlo važna. Dakle, sve odluke, sad je to vidljivo danas, ekonomske su povezane sa vrijednosnim identitetskim odlukama. Taj dio koji se pokušao maknuti, pokušali su u Europi biti postavljene različite tehnicističke ili, kako da kažem, tehnokratske vlade koji su na toj nekakvoj tehničkoj razini pokušavali rješavati stvari i nigdje nisu donijele dobre rezultate. Dakle, jedino tamo gdje se zna identitet, a vrijednosti identitet je različit u Hrvatskoj, u Švedskoj, u Nizozemskoj i tako dalje, se mogu rješavati stvari dobro. Zato ono što hrvatski suverenisti tvrde, mi moramo biti jasni u svoj identitet i na tim jasnim i snažnim vrijednosnim osnovama trebamo jačati naše odluke i trebamo maknuti, da skratim priču, ovu poslušničku vladu Andreja Plenkovića, koja zaista, mislim, sve što ona radi od uvođenja, pitali ste recimo za migrante. Pa mislim, prvi problem migranata je što oni ilegalno ulaze. Dakle, mi imamo masu ljudi koji su ilegalno ušli. Marakeški sporazum sad izjednačava ilegalne i legalne migrante. Dakle, da ne govorimo o tome da ti ljudi manje rade, idu više radi socijalne pomoći, da se ne integriraju i tako dalje, tako dalje. Svi problemi sa migrantima. Ali to je jedan zdravi razum, bi to odmah locirao i rješavao. Međutim, mi to ne radimo danas. Danas ono što radi naša vlada je poslušnički samo provodi ono što Angela Merkel kaže Plenkoviću i to nije dobro za hrvatski narod. Uvođenje eura je ista stvar. Dakle, svi pokazatelji govore da su zemlje poput Hrvatske, Italije, Portugal, Grčka gubitnici u euru, a on se silom forsira kod nas. Jel? Gospodine Suniću, evo da zaokružimo nekako priču. Čuli smo razne vrijednosti za koje se zalažete, pitanja koja su vam važna. Što je još eventualno što biste istaknuli za sam? Ja bih se nadovezao, sad je gorući problem, nažalost kod nas se puno to ne tematizira, upravo ta silna navala, i bit ću slobodan iskoristiti riječ, zamjena stanovništva ili čak i seoba naroda. Mi to jako olako shvaćamo, pogotovo ova vlada, a nažalost shvaća to vrlo olako i vlada u Briselu, odnosno parlamentarci i šef i gospodin Juncker i njegova ekipa nisu svjesni do kakvih poremećaja može se doći. Ja ne mogu sad ići u detalje epske o statistikama govoriti, međutim
Međutim, Europska unija je danas puno nesigurnije mjesto nego što je bila prije 10 godina. Nesigurna i na lokalnom planu, a da ne kažem čak i na međunarodnom planu. Najveći problem sa Europskom unijom, a mi smo to u Hrvatskoj tekako dobro upoznali i vidjeli kad je počeo rat, Europska unija nakon Maastrichta ništa nije učinila da zaustavi rat na Balkanu, odnosno u bivšoj Jugoslaviji, što najbolje govori da ni sama Europska unija nema definiran suverenitet. Zato smo mi strogi, vrlo kritični prema Europskoj uniji i smatramo ne možemo niti rušiti Europsku uniju. Međutim, nju se totalno treba reformirati, odnosno ako treba čak i transformirati. I te snage, ispričavam se što uskačem, ali te snage upravo koji tako razmišljaju o Europskoj uniji jačaju. Dakle, prema svim procjenama snage ove globalističke poput HDZ-a i SDP-a gube na popularnosti, a upravo snage koje žele jače suverenističke snage u Europskom parlamentu jačaju i to očito želi hrvatski narod. To smo mi vidjeli i kad smo se borili protiv Istanbulske konvencije i protiv Marakeškog sporazuma i euro, slična stvar. Dakle, hrvatski narod jednostavno želi da u Europski parlament odu ljudi, kako kaže Ruža Tomašić, naša nositeljica, sa svojim mišljenjem, a ne po svojim mišljenjem. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Mi smo stigli do kraja još jednog predstavljanja kandidata za predstojeće europarlamentarne izbore. Radi se o listi broj 6 Hrvatski suverenisti. Ponovimo još jednom. Na broj 2 gospodin Ladislav Ilčić i na broj 9 gospodin Tomislav Sunić.